U 11 dana Tito Gubić, koji se predstavlja kao žena sa psihički nestabilnim starcem, potpisao je ugovor o doživotnom uzdržavanju, a potom sklopio ugovor o životnom partnerstvu. Sat vremena prije no što je starac završio u bolnici u komi. Smrt je brzo nastupila, a Tito Gubić postao vlasnik trokatnice u Zagrebačkoj Dubravi i legalni nasljednik s obitelji pokojnika Alojzija Cesara. Tražim od vas ispriku, kao prvo ste me povrijedili da sam krivo otvorila isprave. Drugo, privatnosti u životu nema pravo. Ja to nisam rekla, to je rekao grafolog koji je sudski vještak. Taj grafiol mora lijepo maunu da popuši. Utvrđene su razlike koje nesumnjivo upućuju na zaključak da Alojzije Cesar nije potpisnik spornih potpisa na ugovor o doživotnom uzdržavanju, ali su ispisani puno bolje i dinamičnije nego što bi to mogao Alojzije Cesar 2016. godine. Mlađa ruka ih je pisala. I to je ono što je potaknulo Ivanu Zdravku i Josipu Radoš, odnosno Tita Gubića, da nam se obrati i traži da dođemo po izjavu. Dočekao nas je na ulici ispred, kako kaže, svoje kuće. Svako ko je god iznio lažnu izjavu, ja ću mu se nasladit krvi. To jasno sam rekla i pred policijom. Jer ja za moju trudnoću isto će odgovarat. Nemaju šta susjedi. Ja sam jedan kroz jedan vlasnik, ja nisam djeda. Jel da sam šta napravila, državno bi me odvjetništvo zatvorilo. Ja ću himnu prvo da snimete. To je za nju. Za koga? To je za gospođu Renatu Gredelj. Smatram da se krši moja prava građana kao osobu, kao grada Republike Hrvatske, a i moju obitelj i djecu i unučadi, koje imam zetove jako dobre i realne i obitelj. Dajte mi ispričajte mi onda. Evo, ja ću vam... tražili od nas da mi dođemo vas posnimiti, da date izjavu. Ove sve netočne navodnice, što je gospođa Renata Gredelj, da sam ja prvo djeda je otrovala, onda sam dala na instituciju suda da ga otvoru, da vidi da nije tačno. Tek kad se sve dokazalo, ja sam... Dobro, još nije gotova. Je gotova je. Imate papir? Slušajte, ja znam da je gotova. Drugo, kad sam kupila, ja imam sve dojavu. Ja vam kažem da nije tako. Imam gore, idemo. To je bio početak susreta. Potrajalo je to još 15 minuta. S obzirom da nas je zvao, jer sve što govori tvrdi može potkrijepiti dokumentima, zatražila sam ga da nam ih pokaže. Ja gdje god dođem, ja nisam kriminalka, nisam lopovka, imam čak pravo i ona vidite nije iznijela da ima imovina. Veli mi dijelimo, poslije ima tuže dijelimo. Ima u Ninu kod Zadra, ima u Vrbovcu isto. Znači ja po zakonu, ja nisam djeda ni oštetila, djed nije bio sumanut, nije bio prevaren, djed je znao s kim je. Ovo je on sam pisao. Ne, to je pisala jedna moja gospođa, on je potpisao kod javnog bilježnika. Ok? Tu ima sve ovjereno, isti datum. Kod kojeg javnog? A sve isto kod Da, isto sve. Kod istog? Istog javnog bilježnika. Mi ćemo otići tamo. A dobro, kako to da je sat vremena? Dobro, gospođo, njemu je bilo lošo, već na večer počelo temperaturu. Ja sam zvala, bila je hitna, pardon. Ja imam papire, dala sam sve policiji Bjelova. Bila je hitna i dali su mu nekciju što nije smio nekciju primiti djed. Na to je doktorca opće prakse ovdje rekla, ja velim ne smije primati, ne. A kako ovdje u Bjelovaru? Samo malo, mi smo bili ovdje još tu. I djedu je pozvalo, otišli smo za Bjelovar. Ne, samo malo, bilo mu je onako još dobro. A gdje ste se vi upoznali točno? To je moj problem. U Vraču ili u domu? Ne. Ja i djeca prije 3. To je opet moj i njegov privatan. Prije 3 godine? Da. Djed je dao izjavu i... A jeste vi onda bili muško ili žensko? Ne, pa djed zna, jesam ja. Pa vi ste prije 3 godine bili muško. Da vam se skinem, možete da vam se skinem. A vi ste prije 3 godine bili muško. Evo moram reći. Hoćete vidjeti evo. Evo, pokažite. Pa vama. Kolegi pokažite. Pa vama pokazati. Ime Tito Gubić, a sada i ovo novo žensko ime, dobro je poznato policiji i to u različitim gradovima. Najpoznatiji je u Bjelovaru, gdje ga je ovaj privatni detektiv upoznao još dok je radio kao policajac. Kaže, sve je počelo kada se Tito Gubić razveo od svoje žene. On je dobio skrbništvo i tu je krenulo to da on ostvaruje financijska sredstva od tijela državne uprave. I jednostavno nije morao raditi, nije morao zarađivati novac, živio je od tih socijalnih pomoći i naknadi koje je temeljem djece ostvario. Naravno da mu je i s obzirom da ima 3 djece, grad omogućio stambeni prostor, plaćene režije, što je on maksimalno zlorabio.
Govori nam detektiv, svoju djecu je tjerao da prose, pa čak dogovorio prodaju svoje maloljetne kćeri osobi s intelektualnim poteškoćama. No što ga god pitamo što se njemu stavlja na teret, on odbacuje. A protiv vas se vodi... Ne vodi se ništa, gospođo. Vi samo na općinskom sudu u Bjelovaru Državno odvjetništvo je pokrenulo optužnicu protiv vas zbog zanemarivanja i zlostavljanja djeteta. Nije tačno. Nije tačno. Danas su mi to napisali. Nije tačno. Nije danas tačno. su mi oni to napisali. Pa ako su vam napisali, izvolite vi onda tražite. Stan mu više nije dodijeljen na korištenje, on je morao izaći iz toga stana, ali prema mojim saznanjima on taj stan i dalje koristi, jer ima ključ ulaznih vrata, a prema mojim saznanjima brava nije promijenjena na vratima. On dođe u Bjelovar jednostavno i stanuje i dalje u tom stanu. Stan je grad Bjelovar vratio državnoj upravi za upravljanje imovinom i tako samo proslijedio problem s kojim se nikome ne da bakćati. Malo kasnije u razgovoru s Titom to smo ga opet upitali i za stan i za djecu. Narod jer... Da je vama grad Bjelovar plaćao stan. Slušajte, ako je to vi kažete da je istina, pozdravite tu osobu i recite da mu sve želi iskrene čestitke od Milana Bandića. A jeste li tjerali svoju djecu da prose? Nikada, moja djeca. Ja bi te sad mogla prilijepiti, znaš kako? Pa pitam, tak su rekli. Smeće jedno neodgojeno. Smeće, džubre. Pa prema mom saznanju on ima preko 120 evidentiranih kaznenih djela. Gdje god smo spomenuli njegovo ime, isplivala bi priča o nekom nedjelu. Predstavljao se kao inkasator HEP-a i naplaćivao struju. Oštetio je jednu specijalnu bolnicu za putnu naknadu za oko 30.000 kuna. Mogli bismo nabrajati u nedogled, pa smo stoga poslali upite na sva državna odvjetništva i sudove za koje smo saznali da bi mogli voditi postupke protiv njega pod oba imena. Ovo su njihovi odgovori. Optužnica Općinskog državnog odvjetništva u Zagrebu za kazneno djelo krađe, prijevare, krivotvorenja i isprava nametljivog ponašanja, kazneno djelo računalne prijevare. Dvije optužnice Općinskog državnog odvjetništva u Slavonskom Brodu za kaznena djela prijevare. Općinsko državno odvjetništvo u Bjelovaru optužnice za trgovinu ljudima, kazneno djelo prijetnje, kazneno djelo zanemarivanja i zlostavljanja djeteta, kazneno djelo prijevare, kaznena prijava za prijevaru koja je u postupku provođenja izvida. Jednostavno krade i pečate. Tako da ima onaj originalni pečat nekakve institucije, dok ljudi koji rade tamo shvate da im nedostaje pečat, on je već napisao ne znam koliko papira ili dokumenata koji nose naravno nekakvu važnost. Hoćete vi biti ljubazni, jeste vi došli zbog krivotvorenih potpisa? Ja sam došla zbog vas. Zbog krivotvorenih potpisa i zbog kleveta. Nemam, nije tačno. Nije tačno. Kao Tito Gubić. Dobro, okej. I onda vi toga Titu Gubića teretite, a mene ostavite na miru. A, vi ste sad Ivana Zdravka Josipa Radoš. Ne. Gospođo, budite konkretni i ljubazni. Da ja nisam vas zvala za nečije ime i probleme. Ovo je presuda iz srpnja ove godine koja ga osuđuje na zatvorsku kaznu od godine dana i 8 mjeseci, a on je još uvijek na slobodi. Tito Gubić često mijenja adrese, a ima i dva imena. U svijetu birokracije, odnosno papirologije, to je poprilična komplikacija, ali i sporovi koji se trenutačno vode protiv njega vuku se godinama. On koristi blagodati razne ispričavajući se na sudu, koliko je meni poznato, sa raznim ispričnicama, više manje su to za bolest, znači ispričnice, gdje se on doslovno ne pojavljuje ni na jednom ročištu, gotovo ni na jednom ročištu koje je protiv njega. Pa je tako na posljednjem ročištu koje je bilo zakazano za tužbu koju je Renata Gredelj, kćer pokojnog Alojzija Cesara, pokrenula protiv njega, dostavio ispričnicu kako je od 5. rujna pa sljedećih 45 dana na operaciji promjene spola u Beogradu. A mi smo ga snimili u Dubravi prošli tjedan. Ovaj tjedan sam kod javnog bilježnika ovjerio molbu da ga snimimo u Zagrebu. Ali on istom mjerom tuži drugi. Dapače, istom mjerom tuži ljude i na ta ročišta on evidentno dolazi svaki put. Kad želi ostvariti svoja prava, on je uvijek prisutan i nikad nije bolestan. Ali kad se vodi postupak protiv gospodina, on nikad nije prisutan. Čovjek koji je više puta optužen za krivotvorenje isprava. Očito nije teško biti brži od pravosudnog sustava i tako otezati sporove. A ako se njega pita, sve što mu se stavlja na teret počinila je neka druga osoba. Ne on, odnosno ona. A ako se pita Županijski sud u Zagrebu, na slobodi je jer...
Ivana Zdravka i Josipa Radoš, Tito Gubić je dobio poziv za 11.10.2016. od suca izvršenja radi uručenja rješenja o upućivanju na služenje kazne zatvora od 20 mjeseci po presudi Općinskog suda u Bjelovaru. Dakle, on je sada na slobodi dok se ne okonča postupak izvršenja koji se provodi po zakonu o izvršavanju kazne zatvora. Prijeti se svima, svjedocima, papirima, dokumentima, ali od toga i pred našim kamerama se pokazalo kako ništa što on izgovori ne stoji. Upitali smo ga za posljednjeg čovjeka kojeg je imao u kući, a kojeg je na koncu policija vratila doma obitelji koja ga je tražila. Nije istina. Slušajte. Tako kažu svi. A koji to? Ne. Slušajte, to su prijatelji, halo. To susjedi, ne je briga. Susjedi je trebalo briga kad je djedu bilo najteže, gospođo. Vidite šta sam ja... Rekli su da je djedu bilo najteže otprilike 3 dana nakon što ste vi došli u kuću. Nije istina. Djed je svud išao. Ja sam otišla. Ja ću vam pozvati jednoga stanara koji je već 23 godine. Jer su tebe htjeli izbaciti stana Renata i kad je rekao djed ne, i ja kad sam rekla ne, je li tako bilo? Rekao si da je Renata te tijela, zet njezin, da ti uzme ključeve su ti. Jel tako da je bilo, da je djed rekao ne, ti ostaješ, ti ne ideš nikud, ti si sad vlasnica koji i ja. Jel tako bilo? Ne znam za to. Promijenio je ime, ali ne i spol, iako se hvalio po Bjelovaru kako mu je HZZO platio tu operaciju. A drugo, nemojte me, koji vam spol piše u osobi? Nemojte me spajati na neke vrste što nije točno. Ja ću tužiti za povredu časti. Gospođo, ja sam žena, ja nisam muškarac. Dobro, koji vam spol piše u osobnoj iskaznici? Pa Ivana, žena. Mogu vidjeti? Žena, a čujte, kad bi trebalo službeno, hoću pokazati. Uništio je nekoliko obitelji koje je sustavno maltretirao, obitelji koje su tražile spas i zaštitu sustava, međutim svima agonija još uvijek traje. Slušajte, ovako recite svojim novinarima da manje pričaju, više da radu ono što je istina. Ko je kriminal napravio u policiji, kakva su nam policija, kakav nam je sustav ministarstva pravosuđa, da ne bi bilo ovakvi prljavitosti. Kakav je sustav? A evo, to se vidi da nije dobar i dovoljan i iskren, korektan prema ljudima koji dokazuju. Sve je sam rekao i sustavu se smije u lice. S debelim dosjeom, jedan čovjek s 2 imena. U 11 dana Tito Gubić, koji se predstavlja kao žena sa psihički nestabilnim starcem, potpisao je ugovor o doživotnom uzdržavanju, a potom sklopio ugovor o životnom partnerstvu. Sat vremena prije no što je starac završio u bolnici u komi. Smrt je brzo nastupila, a Tito Gubić postao vlasnik trokatnice u Zagrebačkoj Dubravi i legalni nasljednik s obitelji pokojnika Alojzija Cesara. Tražim od vas ispriku, kao prvo ste me povredili da sam krivo otvorila isprave. Drugo, privatnosti u životu nema pravo. Ja to nisam rekla, to je rekao grafolog koji je sudski vještak. Taj grafiol mora lijepo maunu da popuši. Utvrđene su razlike koje nesumnjivo upućuju na zaključak da Alojzije Cesar nije potpisnik spornih potpisa na ugovor o doživotnom uzdržavanju, ali su ispisani puno bolje i dinamičnije nego što bi to mogao Alojzije Cesar 2016. godine. Mlađa ruka ih je pisala. I to je ono što je potaknulo Ivanu Zdravku i Josipu Radoš, odnosno Tita Gubića, da nam se obrati i traži da dođemo po izjavu. Dočekao nas je na ulici ispred, kako kaže, svoje kuće. Svako ko je god iznio lažnu izjavu, ja ću mu se nasladiti krvi. To jasno sam rekla i pred policijom. Jer ja za moju trudnoću isto će odgovarati. Nemaju šta susjedi. Ja sam 1/1 vlasnik, ja nisam djeda. Jel da sam šta napravila, državno bi me odvjetništvo zatvorilo. Ja ću himnu prvo da snimete. To je za nju. Za koga? To je za gospođu Renatu Gredelj. Smatram da se krši moja prava građana kao osobu, kao grada Republike Hrvatske, a i moju obitelj i djecu i unučadi, koje imam zetove jako dobre i realne i obitelj. Dajte mi ispričajte mi onda. Evo, ja ću... Vi ste tražili od nas da mi dođemo vas posnimiti, da date izjavu. Ove sve netočne navodnice, što je gospođa Renata Gredelj, da sam ja prvo djeda je otrova, pa vama pokazati.
Ime Tito Gubić, a sada i ovo novo žensko ime, dobro je poznato policiji i to u različitim gradovima. Najpoznatiji je u Bjelovaru, gdje ga je ovaj privatni detektiv upoznao još dok je radio kao policajac. Kaže, sve je počelo kada se Tito Gubić razveo od svoje žene. On je dobio skrbništvo i tu je krenulo to da on ostvaruje znači, financijska sredstva od tijela državne uprave i jednostavno nije morao raditi, nije morao zarađivati novac, živio je znači, od tih socijalnih pomoći i naknadi koje je temeljem djece ostvario. Naravno da mu je i s obzirom da ima 3 djece, grad omogućio stambeni prostor, plaćene režije, što je on maksimalno zlorabio. Govori nam detektiv, svoju djecu je tjerao da prose, pa čak dogovorio prodaju svoje maloljetne kćeri osobi s intelektualnim poteškoćama. No što ga god pitamo što se njemu stavlja na teret, on odbacuje. A protiv vas se vodi... Ne vodi se ništa, gospođo. Vi samo na općinskom sudu u Bjelovaru Državno odvjetništvo je pokrenulo optužnicu protiv vas zbog zanemarivanja i zlostavljanja djeteta. Nije tačno. Nije tačno. Danas su mi to napisali. Nije tačno. Nije danas tačno. su mi oni to napisali. Pa ako su vam napisali, izvolite vi onda tražite. Stan mu više nije dodijeljen na korištenje, on je morao izaći iz toga stana, ali prema mojim saznanjima on taj stan i dalje koristi. Jer ima ključ ulaznih vrata, a prema mojim saznanjima brava nije promijenjena na vratima. On dođe u Bjelovar jednostavno i stanuje i dalje u tom stanu. Stan je grad Bjelovar vratio državnoj upravi za upravljanje imovinom i tako samo proslijedio problem s kojim se nikome ne da bakćati. Malo kasnije u razgovoru s Titom to smo ga opet upitali i za stan i za djecu. Narod jer... Da je vama grad Bjelovar plaćao stan. Slušajte, ako je to vi kažete da je istina, pozdravite tu osobu i recite da mu sve želi iskrene čestitke od Milana Bandića. A jeste li tjerali svoju djecu da prose? Nikada, moja djeca. Ja bi te sad mogla prilijepiti, znaš kako? Pa pitam, tako su rekli. Smeće jedno neodgojeno. Smeće, džubre. Pa prema mom saznanju on ima preko 120 evidentiranih kaznenih djela. Gdje god smo spomenuli njegovo ime, isplivala bi priča o nekom nedjelu. Predstavljao se kao inkasator HEP-a i naplaćivao struju. Oštetio je jednu specijalnu bolnicu za putnu naknadu za oko 30.000 kuna. Mogli bismo nabrajati u nedogled, pa smo stoga poslali upite na sva državna odvjetništva i sudove za koje smo saznali da bi mogli voditi postupke protiv njega pod oba imena. Ovo su njihovi odgovori. Optužnica Općinskog državnog odvjetništva u Zagrebu za kazneno djelo krađe, prijevare, krivotvorenja isprava nametljivog ponašanja, kazneno djelo računalne prijevare. 2 optužnice Općinskog državnog odvjetništva u Slavonskom Brodu za kaznena djela prijevare. Općinsko državno odvjetništvo u Bjelovaru optužnice za trgovinu ljudima, kazneno djelo prijetnje, kazneno djelo zanemarivanja i zlostavljanja djeteta, kazneno djelo prijevare, kaznena prijava za prijevaru koja je u postupku provođenja izvida. Jednostavno krade i pečate. Tako da ima onaj originalni pečat nekakve institucije, dok ljudi koji rade tamo shvate da im nedostaje pečat, on je već napisao ne znam koliko papira ili dokumenata koji nose naravno nekakvu važnost. Hoćete vi biti ljubazni, jeste vi došli zbog krivotvorenih potpisa? Ja sam došla zbog vas. Zbog krivotvorenih potpisa i zbog kleveta. Nemam, nije tačno. Nije tačno. Kao Tito Gubić. Dobro, okej. I onda vi toga Titu Gubića teretite, a mene ostavite na miru. A vi ste sad Ivana Zdravka Josipa Radoš. Ne. Gospođo, budite konkretni i ljubazni. Da ja nisam vas zvala za nečije ime i probleme. Ovo je presuda iz srpnja ove godine koja ga osuđuje na zatvorsku kaznu od 1 godinu i 8 mjeseci, a on je još uvijek na slobodi. Tito Gubić često mijenja adrese, a ima i 2 imena. U svijetu birokracije, odnosno... Onda sam dala na instituciju suda da ga otvoru da vidi da nije tačno. Tek kad se sve dokazalo, ja sam... Dobro, još nije gotova. Je gotova je. Imate papire? Slušajte, ja znam da je gotova. Drugo, kad sam kupila, ja imam sve dojavu. Ja vam kažem da nije tako. Imam gore, idemo. To je bio početak susreta. Potrajalo je to još 15 minuta. S obzirom da nas je zvao jer sve što govori tvrdi može potkrijepiti dokumentima, zatražila sam ga da nam ih pokaže. Ja gdje god dođem, ja nisam kriminalka, nisam lopovka, imam čak pravo i ona vidite nije iznijela da ima imovina. Veli mi dijelimo, poslije ima tuže dijelimo. Ima u Ninu kod Zadra, ima u Vrbovcu isto.
Znači ja po zakonu, ja nisam djeda ni oštetila, djed nije bio sumanut, nije bio prevaren, djed je znao s kim je. Ovo je on sam Da, pisao. Ne, to je pisala jedna moja gospođa, on je potpisao kod javnog bilježnika. Ok? Tu ima sve ovjereno, isti datum. Kod kojeg javnog? A sve isto kod Da, javnog? isto sve. Kod istog? Istog javnog bilježnika. Mi ćemo otići tamo. A dobro, kako to da je sat vremena? Dobro, gospođo, njemu je bilo lošo, već na večer počelo temperaturu, ja sam zvala, bila je hitna, pardon, ja imam papire, dala sam sve policiji Bjelovar, bila je hitna i dali su mu nekciju što nije smio nekciju primiti djed. Na to je doktorca opće prakse ovdje rekla, ja velim ne smije primati, ne. Kako ovdje u Bjelovaru? Samo malo, mi smo bili ovdje još tu. I djedu je pozvalo, otišli smo za Bjelovar, ne, samo malo, bilo mu je onako još dobro. A gdje ste se vi upoznali točno? To je moj u Vrapču problem. ili u domu? Ne. Ja i djeca prije 3. To je opet moj i njegov privatan. Prije 3 godine? Da. Djed je dao izjavu i... A jeste vi onda bili muško ili žensko? Ne, pa djed zna, jesam vi ste prije 3 godine da vam bili se skinem, možete da vam se skinem. A vi ste prije 3 godine bili muško. Da vam moram reći. Hoćete vidjeti evo. Evo, pokažite. Pa vama. Papirologije, to je poprilična komplikacija, ali i sporovi koji se trenutačno vode protiv njega vuku se godinama. On koristi blagodati razne ispričavajući se na sudu, koliko je meni poznato, sa raznim ispričnicama, više manje su to za bolest, znači ispričnice, gdje se on doslovno ne pojavljuje ni na jednom ročištu, gotovo ni na jednom ročištu koje je protiv njega. Pa je tako na posljednjem ročištu koje je bilo zakazano za tužbu koju je Renata Gredelj, kćer pokojnog Alojzija Cesara, pokrenula protiv njega, dostavio ispričnicu kako je od 5. rujna pa sljedećih 45 dana na operaciji promjene spola u Beogradu. A mi smo ga snimili u Dubravi prošli tjedan. Ovaj je tjedan sam kod javnog bilježnika ovjerio molbu da ga snimimo u Zagrebu. Ali on istom mjerom tuži drugi? Dapače, istom mjerom tuži ljude i na ta ročišta on evidentno dolazi svaki put. Kad želi ostvariti svoja prava, on je uvijek prisutan i nikad nije bolestan. Ali kad se vodi postupak protiv gospodina, on nikad nije prisutan. Čovjek koji je više puta optužen za krivotvorenje isprava. Očito nije teško biti brži od pravosudnog sustava i tako otezati sporove. A ako se njega pita, sve što mu se stavlja na teret počinila je neka druga osoba. Ne on, odnosno ona. A ako se pita Županijski sud u Zagrebu, na slobodi je jer... Ivana Zdravka Josipa Radoš Tito Gubić je dobio poziv za 11.10.2016. od suca izvršenja radi uručenja rješenja o upućivanju na služenje kazne zatvora od 20 mjeseci po presudi Općinskog suda u Bjelovaru. Dakle, on je sada na slobodi dok se ne okonča postupak izvršenja koji se provodi po zakonu o izvršavanju kazne zatvora. Prijeti se svima, svjedocima, papirima, dokumentima, ali od toga i pred našim kamerama se pokazalo kako ništa što on izgovori ne stoji. Upitali smo ga za posljednjeg čovjeka kojeg je imao u kući, a kojeg je na koncu policija vratila doma obitelji koja ga je tražila. Nije istina. Slušajte. Pa kažu svi. A koji to? Ne. Gdje se on doslovno ne pojavljuje ni na jednom ročištu, gotovo ni na jednom ročištu koje je protiv njega. Pa je tako na posljednjem ročištu koje je bilo zakazano za tužbu koju je Renata Gredelj, kćer pokojnog Alojzija Cesara, pokrenula protiv njega, dostavio ispričnicu kako je od 5. rujna pa sljedećih 45 dana na operaciji promjene spola u Beogradu. A mi smo ga snimili u Dubravi prošli tjedan. Ovaj je tjedan sam kod javnog bilježnika ovjerio molbu da ga snimimo u Zagrebu. Ali on istom mjerom tuži drugi? Dapače, istom mjerom tuži ljude i na ta ročišta on evidentno dolazi svaki put. Kad želi ostvariti svoja prava, on je uvijek prisutan i nikad nije bolestan. Ali kad se vodi postupak protiv gospodina, on nikad nije prisutan. Čovjek koji je više puta optužen za krivotvorenje isprava. Očito nije teško biti brži od pravosudnog sustava i tako otezati sporove. A ako se njega pita, sve što mu se stavlja na teret počinila je neka druga osoba. Ne on, odnosno ona. A ako se pita Županijski sud u Zagrebu, na slobodi je jer... Ivana Zdravka Josipa Radoš Tito Gubić je dobio poziv za 11.10.2016. od suca izvršenja radi uručenja rješenja o upućivanju na služenje kazne zatvora od 20 mjeseci po presudi Općinskog suda u Bjelovaru. Dakle, on je sada na slobodi dok se ne okonča postupak izvršenja koji se provodi po zakonu o izvršavanju kazne zatvora.
Prijeti se svima, svjedocima, papirima, dokumentima, ali od toga i pred našim kamerama se pokazalo kako ništa što on izgovori ne stoji. Upitali smo ga za posljednjeg čovjeka kojeg je imao u kući, a kojeg je na koncu policija vratila doma obitelji koja ga je tražila. Nije istina. Pa Slušajte, tako kažu svi, a koji to? Ne. Slušajte, to su prijatelji, halo. To susjedi, ne je briga. Susjedi je trebalo briga kad je djedu bilo najteže, gospođo. Vidite šta sam ja... Rekli su da je djedu bilo najteže otprilike 3 dana nakon što ste vi došli u kuću. Nije istina. Djed je svud išao. Ja sam otišla. Ja ću vam pozvati jednoga stanara koji je već 23 godine. Jer su tebe htjeli izbaciti stana, Renata, i kad je rekao djed ne, i ja kad sam rekla ne, je li tako bilo? Rekao si da je Renata te htjela, zet njezin, da ti uzme ključeve su ti. Jel tako da je bilo, da je djed rekao ne, ti ostaješ, ti ne ideš nikud, ti si sad vlasnica koji ja. Jel tako bilo? Ne znam za to. Promijenio je ime, ali ne i spol, iako se hvalio po Bjelovaru kako mu je HZZO platio tu operaciju. A drugo, nemojte me, koji vam spol piše u osnovu? Nemojte me spajati na neke vrste što nije točno. Ja ću tužiti za povredu časti. Gospođo, ja sam žena, ja nisam muškarac. Dobro, koji vam spol piše u osobnoj iskaznici? Pa Ivana, žena. Mogu vidjeti? Žena, a čujte, kad bi trebalo službeno, hoću pokazati. Uništio je nekoliko obitelji koje je sustavno maltretirao, obitelji koje su tražile spas i zaštitu. Tražim od vas ispriku, kao prvo ste me povrijedili da sam krivo otvorila isprave. Drugo, privatnosti u životu nema pravo. Ja to nisam rekla, to je rekao grafolog koji je sudski vještak. Taj grafiol mora lijepo maunu da popuši. Utvrđene su razlike koje nesumnjivo upućuju na zaključak da Alojzije Cesar nije potpisnik spornih potpisa na ugovor o doživotnom uzdržavanju, ali su ispisani puno bolje i dinamičnije nego što bi to mogao Alojzije Cesar 2016. godine. Mlađa ruka ih je pisala. I to je ono što je potaknulo Ivanu Zdravku i Josipu Radoš, odnosno Tita Gubića, da nam se obrati i traži da dođemo po izjavu. Dočekao nas je na ulici ispred, kako kaže, svoje kuće. Svako ko je god iznio lažnu izjavu, ja ću mu se nasladit krvi. To jasno sam rekla i pred policijom. Jer ja za moju trudnoću isto će odgovarat. Nemaju šta susjedi. Ja sam 1/1 vlasnik, ja nisam djeda. Jel da sam šta napravila, državno bi me odvjetništvo zatvorilo. Ja ću himnu prvo da snimete. To je za nju. Za koga? To je za gospođu Renatu Gredelj. Smatram da se krši moja prava građana kao osobu, kao grada Republike Hrvatske, a i moju obitelj i djecu i unučadi, koje imam zetove jako dobre i realne i obitelj. Dajte mi ispričajte mi onda. Evo, ja ću vam... tražili od nas da mi dođemo vas posnimiti, da date izjavu. Ove sve netočne navodnice, što je gospođa Renata Gredelj, da sam ja prvo djeda je otrovala, onda sam dala na instituciju suda da ga otvoru, da vidi da nije tačno. Tek kad se sve dokazalo, ja sam... Dobro, još nije gotova. Je gotova je. Imate papir? Slušajte, ja znam da je gotova. Drugo, kad sam kupila, ja imam sve dojavu. Ja vam kažem da nije tako. Imam gore, idemo. To je bio početak susreta. Potrajalo je to još 15 minuta. S obzirom da nas je zvao, jer sve što govori tvrdi može potkrijepiti dokumentima, zatražila sam ga da nam ih pokaže. Ja gdje god dođem, ja nisam kriminalka, nisam lopovka, imam čak pravo i ona vidite nije iznijela da ima imovina. Veli mi dijelimo, poslije ima tuže dijeli. Ima u Ninu kod Zadra, ima u Vrbovcu isto. Znači ja po zakonu, ja nisam djeda ni oštetila, djed nije bio sumanut, nije bio prevaren, djed je znao s kim je. Ovo je on sam pisao. Ne, to je pisala jedna moja gospođa, on je potpisao kod javnog bilježnika. Ok? Tu ima sve ovjereno, isti datum. Kod kojeg javnog? A sve isto kod Da, isto sve. Kod istog? Istog javnog bilježnika. Mi ćemo otići tamo. A dobro, kako to da je sat vremena? Dobro, gospođo, njemu je bilo lošo, već na večer počelo temperaturu. Ja sam zvala, bila je hitna, pardon. Poznato sa raznim ispričnicama, više manje su to za bolest, znači ispričnice, gdje se on doslovno ne pojavljuje ni na jednom ročištu, gotovo ni na jednom ročištu koje je protiv njega.
Pa je tako na posljednjem ročištu koje je bilo zakazano za tužbu koju je Renata Gredelj, kćer pokojnog Alojzija Cesara, pokrenula protiv njega, dostavio ispričnicu kako je od 5. rujna pa sljedećih 45 dana na operaciji promjene spola u Beogradu. A mi smo ga snimili u Dubravi prošli tjedan. Ovaj je tjedan sam kod javnog bilježnika ovjerio molbu da ga snimimo u Zagrebu. Ali on istom mjerom tuži drugi? Dapače, istom mjerom tuži ljude i na ta ročišta on evidentno dolazi svaki put. Kad želi ostvariti svoja prava, on je uvijek prisutan i nikad nije bolestan. Ali kad se vodi postupak protiv gospodina, on nikad nije prisutan. Čovjek koji je više puta optužen za krivotvorenje isprava. Očito nije teško biti brži od pravosudnog sustava i tako otezati sporove. A ako se njega pita, sve što mu se stavlja na teret počinila je neka druga osoba. Ne on, odnosno ona. A ako se pita Županijski sud u Zagrebu, na slobodi je jer... Ivana Zdravka, Josipa Radoš, Tito Gubić je dobio poziv za 11.10.2016. od suca izvršenja radi uručenja rješenja o upućivanju na služenje kazne zatvora od 20 mjeseci po presudi Općinskog suda u Bjelovaru. Dakle, on je sada na slobodi dok se ne okonča postupak izvršenja koji se provodi po zakonu o izvršavanju kazne zatvora. Prijeti se svima, svjedocima, papirima, dokumentima, ali od toga i pred našim kamerama se pokazalo kako ništa što on izgovori ne stoji. Upitali smo ga za posljednjeg čovjeka kojeg je imao u kući, a kojeg je na koncu policija vratila doma obitelji koja ga je tražila. Nije istina. Slušajte, tako kažu svi, a koji to? Ne. Slušajte, to su prijatelji, halo. To susjedi, ne je briga. Susjedi je trebalo briga kad je djedu bilo najteže, gospođo. Vidite šta sam ja... Rekli su da je djedu bilo najteže otprilike 3 dana nakon što ste vi došli u kuću. Nije istina. Djed je svud išao. Ja sam otišla. Ja ću vam pozvati jednoga stanara koji je već 23 godine. Jer su tebe htjeli izbaciti iz stana, Renata, i kad je rekao djed ne, i ja kad sam rekla ne, je li tako bilo? Rekao si da je Renata te htjela, zet njezin, da ti uzme ključeve su ti. Jel tako da je bilo, da je djed rekao ne, ti ostaješ, ti ne ideš nikud, ti si sad vlasnica koji ja. Jel tako bilo? Ne znam za to. Promijenio je ime, ali ne i spol, iako se hvalio po Bjelovaru kako mu je HZZO platio tu operaciju. A drugo, dobro, a koji vam spol piše u osobi? Nemojte me spajati na neke vrste što nije točno. Ja ću tužiti za povredu časti. Gospođo, ja sam žena, ja nisam muškarac. Dobro, koji vam spol piše u osobnoj iskaznici? Pa Ivana, žena. Mogu vidjeti? Žena, a čujte, kad bi trebalo službeno, hoću pokazati. Budite konkretni i ljubazni, da ja nisam vas zvala za nečije ime i probleme. Ovo je presuda iz srpnja ove godine koja ga osuđuje na zatvorsku kaznu od 1 godinu i 8 mjeseci, a on je još uvijek na slobodi. Tito Gubić često mijenja adrese, a ima i 2 imena u svijetu birokracije, odnosno... Onda sam dala na instituciju suda da ga otvoru da vidi da nije tačno. Tek kad se sve dokazalo, ja sam... Dobro, još nije gotova. Je gotova je. Imate Slušajte, ja znam da je gotova. Drugo, kad sam kupila, ja imam sve dojavu. Ja vam kažem da nije tako. Imam gore, idemo. To je bio početak susreta. Potrajalo je to još 15 minuta. S obzirom da nas je zvao jer sve što govori tvrdi može potkrijepiti dokumentima, zatražila sam ga da nam ih pokaže. Ja gdje god dođem, ja nisam kriminalka, nisam lopovka, imam čak pravo i ne, ona vidite nije iznijela da ima imovina. Veli mi dijelimo, poslije ima tuže dijelimo. Ima u Ninu kod Zadra, ima u Vrbovcu isto. Znači ja po zakonu, ja nisam djeda ni oštetila, djed nije bio sumanut, nije bio prevaren, djed je znao s kim je. Ovo je on sam pisao. Ne, to je pisala jedna moja gospođa, on je potpisao kod javnog bilježnika. Ok? Tu ima sve ovjereno, isti datum. Kod kojeg javnog? A sve isto kod Da, javnog? isto sve. Kod istog? Istog javnog bilježnika. Mi ćemo otići tamo. A dobro, kako to da je sat vremena? Dobro, gospođo, njemu je bilo lošo, već na večer počelo temperaturu. Ja sam zvala, bila je hitna, pardon. Ja imam papire, dala sam sve policiji Bjelova. Bila je hitna i dali su mu nekciju što nije smio nekciju primiti djed. Na tom je doktorca opće prakse ovdje rekla, ja velim ne smije primati, ne. Kako ovdje u Bjelovaru? Samo malo, mi smo bili ovdje još tu. I djedu je pozvalo, otišli smo za Bjelovar. Ne, samo malo, bilo mu je onako još dobro. A gdje ste se vi upoznali točno? To je moj problem. U Vrapču ili u domu? Ne.
Ja i djece prije 3. To je opet moj i njegov privatan. Prije 3 godine. Da. Djed je dao izjavu i... A jeste vi onda bili muško ili žensko? Ne, pa djed zna, jesam Pa vi ste prije 3 Pa godine da vam bili se muško. skinem, možete da vam se skinem. A vi ste prije 3 godine bili muško. Da vam moram reći. Hoćete vidjeti evo. Evo, pokažite. Pa vama. Papirologije, to je poprilična komplikacija, ali i sporovi koji se trenutačno vode protiv njega vuku se godinama. On koristi blagodati razne, ispričavajući se na sudu, koliko je meni poznato, sa raznim ispričnicama, više manje su to za bolest, znači ispričnice, gdje se on doslovno ne pojavljuje ni na jednom ročištu, gotovo ni na jednom ročištu koje je protiv njega. Pa je tako na posljednjem ročištu koje je bilo zakazano za tužbu koju je Renata Gredelj, kćer pokojnog Alojzija Cesara, pokrenula protiv njega, dostavio ispričnicu kako je od 5. rujna Tad nije potpisnik spornih potpisa na ugovor o doživotnom uzdržavanju, ali su ispisani puno bolje i dinamičnije nego što bi to mogao Alojzije Cesar 2016. godine. Mlađa ruka ih je Da. pisala. I to je ono što je potaknulo Ivanu Zdravku i Josipu Radoš, odnosno Tita Gubića, da nam se obrati i traži da dođemo po izjavu. Dočekao nas je na ulici ispred, kako kaže, svoje kuće. Svako ko je god iznio lažnu izjavu, ja ću mu se nasladiti krvi. To jasno sam rekla i pred policijom. Jer ja za moju trudnoću isto će odgovarati. Nemaju šta susjedi. Ja sam jedan kroz jedan vlasnik, ja nisam djeda. Jel da sam šta napravila, državno bi me odvjetništvo zatvorilo. Ja ću himnu prvo da snimete. To je za nju. Za koga? To je za gospođu Renatu Gredelj. Smatram da se krši moja prava građana kao osobu, kao grada Republike Hrvatske, a i moju obitelj i djecu i unučadi, koje imam zetove jako dobre i realne i obitelj. A ja... Dajte mi ispričajte mi onda. Evo, ja ću... Vi ste tražili od nas da mi dođemo vas posnimiti, da date izjavu. Ove sve netočne navodnice, što je gospođa Renata Gredelj, da sam ja prvo djeda je otrovala, onda sam dala na instituciju suda da ga otvoru da vidi da nije tačno. Tek kad se sve dokazalo, ja sam... Dobro, još nije gotova. Je gotova je. Imate papir? Slušajte, ja znam da je gotova. Drugo, kad sam kupila, ja imam sve dojavu. Ja vam kažem da nije tako. Imam gore, idemo. To je bio početak susreta. Potrajalo je to još 15 minuta. S obzirom da nas je zvao jer sve što govori tvrdi može potkrijepiti dokumentima, zatražila sam ga da nam ih pokaže. Ja gdje god dođem, ja nisam kriminalka, nisam lopovka, imam čak pravo i ona vidite nije iznijela da ima imovina. Veli mi dijelimo, poslije ima tuže dijelimo. Ima u Ninu kod Zadra, ima u Vrbovcu isto. Znači ja po zakonu, ja nisam djeda ni oštetila, djed nije bio sumanut, nije bio prevaren, djed je znao s kim je. Ovo je on sam da. pisao. Ne, to je pisala jedna moja gospođa, on je potpisao kod javnog bilježnika. Ok? Tu ima sve ovjereno, isti datum. Kod kojeg javnog? A sve isto kod da, javnog? isto sve. Kod istog? Istog javnog bilježnika. Mi ćemo otići tamo. A dobro, kako to da je sat vremena? Dobro, gospođo, njemu je bilo lošo, već na večer počelo temperaturu. Ja sam zvala, bila je hitna, pardon. Ja imam papire, dala sam sve policiji Bjelova. Bila je hitna i dali su mu nekciju što nije smio nekciju primiti djed. Na to je doktorca opće prakse ovdje rekla, ja velim ne smije primati, ne. A kako ovdje u Bjelovaru? Samo malo, mi smo bili ovdje još tu. I djedu je pozvalo, otišli smo za Bjelovar. Ne, samo malo, gospodin. U 11 dana Tito Gubić, koji se predstavlja kao žena sa psihički nestabilnim starcem, potpisao je ugovor o doživotnom uzdržavanju, a potom sklopio ugovor o životnom partnerstvu. Sat vremena prije no što je starac završio u bolnici u komi. Smrt je brzo nastupila, a Tito Gubić postao vlasnik trokatnice u Zagrebačkoj Dubravi i legalni nasljednik s obitelji pokojnika Alojzija Cesara. Tražim od vas ispriku, kao prvo ste me povrijedili da sam krivo otvorila isprave. Drugo, privatnosti u životu nema pravo. Ja to nisam rekla, to je rekao grafolog koji je sudski vještak. Taj grafiol mora lijepo maunu da popuši.
Utvrđene su razlike koje nesumnjivo upućuju na zaključak da Alojzije Cesar nije potpisnik spornih potpisa na ugovor o doživotnom uzdržavanju, ali su ispisani puno bolje i dinamičnije nego što bi to mogao Alojzije Cesar 2016. godine. Mlađa ruka ih je pisala. I to je ono što je potaknulo Ivanu Zdravku i Josipu Radoš, odnosno Tita Gubića, da nam se obrati i traži da dođemo po izjavu. Dočekao nas je na ulici ispred, kako kaže, svoje kuće. Svako ko je god iznio lažnu izjavu, ja ću mu se nasladiti krvi. To jasno sam rekla i pred policijom. Jer ja za moju trudnoću isto će odgovarat. Nemaju šta susjedi. Ja sam 1/1 vlasnik, ja nisam djeda. Jel da sam šta napravila, državno bi me odvjetništvo zatvorilo. Ja ću himnu prvo da snimete. To je za nju. Za koga? To je za gospođu Renatu Gredelj. Smatram da se krši moja prava građana kao osobu, kao grada Republike Hrvatske, a i moju obitelj i djecu i unučadi, koje imam zetove jako dobre i realne i obitelj. A ja... Dajte mi ispričajte mi onda. Evo, ja ću... Vi ste tražili od nas da mi dođemo vas posnimiti, da date izjavu. Ove sve netočne navodnice, što je gospođa Renata Gredelj, da sam ja prvo djeda je otrovala, onda sam dala na instituciju suda da ga otvoru da vidi da nije tačno. Tek kad se sve dokazalo, ja sam... Dobro, još nije gotova. Je gotova je. Imate papire? Slušajte, ja znam da je gotova. Drugo, kad sam kupila, ja imam sve dojavu. Ja vam kažem da nije tako. Imam gore, idemo. To je bio početak susreta. Potrajalo je to još 15 minuta. S obzirom da nas je zvao, jer sve što govori tvrdi može potkrijepiti dokumentima, zatražila sam ga da nam ih pokaže. Ja gdje god dođem, ja nisam kriminalka, nisam lopovka, imam čak pravo i ona vidite nije iznijela da ima imovina. Veli mi dijelimo, poslije ima tuže dijelimo. Ima u Ninu kod Zadra, ima u Vrbovcu isto. Znači ja po zakonu, ja nisam djeda ni oštetila, djed nije bio sumanut. Ljudima koji dokazuju. Sve je sam rekao i sustavu se smije u lice. S debelim dosjeom, jedan čovjek s 2 imena. U 11 dana Tito Gubić, koji se predstavlja kao žena sa psihički nestabilnim starcem, potpisao je ugovor o doživotnom uzdržavanju, a potom sklopio ugovor o životnom partnerstvu. Sat vremena prije no što je starac završio u bolnici u komi. Smrt je brzo nastupila, a Tito Gubić postao vlasnik trokatnice u Zagrebačkoj Dubravi i legalni nasljednik s obitelji pokojnika Alojzija Cesara. Tražim od vas ispriku, kao prvo ste me povrijedili da sam krivo otvorila isprave. Drugo, privatnosti u životu nema pravo. Ja to nisam rekla, to je rekao grafolog koji je sudski vještak. Taj grafiol mora je lijepo maunu da popuši. Utvrđene su razlike koje nesumnjivo upućuju na zaključak da Alojzije Cesar nije potpisnik spornih potpisa na ugovor o doživotnom uzdržavanju, ali su ispisani puno bolje i dinamičnije nego što bi to mogao Alojzije Cesar 2016. godine. Mlađa ruka ih je pisala. I to je ono što je potaknulo Ivanu Zdravku i Josipu Radoš, odnosno Tita Gubića, da nam se obrati i traži da dođemo po izjavu. Dočekao nas je na ulici ispred, kako kaže, svoje kuće. Svako ko je god iznio lažnu izjavu, ja ću mu se nasladiti krvi. To jasno sam rekla i pred policijom. Jer ja za moju trudnoću isto će odgovarat. Nemaju šta susjedi. Ja sam 1/1 vlasnik, ja nisam djeda. Jel da sam šta napravila, državno bi me odvjetništvo zatvorilo. Ja ću himnu prvo da snimete. To je za nju. Za koga? To je za gospođu Renatu Gredelj. Smatram da se krši moja prava građana kao osobu, kao grada Republike Hrvatske, a i moju obitelj i djecu i unučadi, koje imam zetove jako dobre i realne i obitelj. A ja... Dajte mi ispričajte mi onda. Evo, ja ću... Vi ste tražili od nas da mi dođemo vas posnimiti, da date izjavu. Ove sve netočne navodnice, što je gospođa Renata Gredelj, da sam ja prvo djeda je otrova... Pa vama p*** pokazati.
Ime Tito Gubić, a sada i ovo novo žensko ime, dobro je poznato policiji i to u različitim gradovima. Najpoznatiji je u Bjelovaru, gdje ga je ovaj privatni detektiv upoznao još dok je radio kao policajac. Kaže, sve je počelo kada se Tito Gubić razveo od svoje žene. On je dobio skrbništvo i tu je krenulo to da on ostvaruje znači, financijska sredstva od tijela državne uprave i jednostavno nije morao raditi, nije morao zarađivati novac, živio je znači od tih socijalnih pomoći i naknadi koje je temeljem djece ostvario. Naravno da mu je i s obzirom da ima 3 djece, grad omogućio. Nije bio prevaren. Djed je znao s kim je. Ovo je on sam pisao. Ne. To je pisala jedna moja gospođa, on je potpisao kod javnog bilježnika. Ok? Tu ima sve ovjereno, isti datum. Kod kojeg javnog? A sve isto kod Da, javnog? isto sve. Kod istog? Istog javnog bilježnika. Mi ćemo otići tamo. A dobro, kako to da je sat vremena? Dobro, gospođo, njemu je bilo loše, već na večer počelo temperaturu. Ja sam zvala, bila je hitna, pardon. Ja imam papire, dala sam sve policiji Bjelovar. Bila je hitna i dali su mu nekciju što nije smio nekciju primiti djed. Na to je doktorca opće prakse ovdje rekla, ja velim ne smije primati, ne. A kako ovdje u Bjelovaru? Samo malo, mi smo bili ovdje još tu. I djedu je pozvalo, otišli smo za Bjelovar. Ne, samo malo, bilo mu je onako još dobro. A gdje ste se vi upoznali točno? To je moj problem. U Vrapču ili u domu? Ne. Ja i djeca prije 3. To je opet moj i njegov privatan. Prije 3 godine? Da. Djed je dao izjavu i... A jeste vi onda bili muško ili žensko? Ne, pa djed zna, Pa vi ste prije 3 godine da vam bili se skinem, možete da vam se skinem. A vi ste prije 3 godine bili muško? Da vam moram reći. Hoćete vidjeti evo. Evo, pokažite. Pa vama. Kolegi pokažite. Pa vama pokazati. Ime Tito Gubić, a sada i ovo novo žensko ime, dobro je poznato policiji i to u različitim gradovima. Najpoznatiji je u Bjelovaru, gdje ga je ovaj privatni detektiv upoznao još dok je radio kao policajac. Kaže, sve je počelo kada se Tito Gubić razveo od svoje žene. On je dobio skrbništvo i tu je krenulo to da on ostvaruje znači, financijska sredstva od tijela državne uprave i jednostavno nije morao raditi, nije morao zarađivati novac, živio je znači, od tih socijalnih pomoći i naknadi koje je temeljem djece ostvario. Naravno da mu je i s obzirom da ima 3 djece, grad omogućio stambeni prostor, plaćene režije, što je on maksimalno zlorabio. Govori nam detektiv, svoju djecu je tjerao da prose, pa čak dogovorio prodaju svoje maloljetne kćeri osobi s intelektualnim poteškoćama. No što ga god pitamo što se njemu stavlja na teret, on odbacuje. A protiv vas se vodi... Ne vodi se ništa, gospođo. Vi samo na općinskom sudu u Bjelovaru Državno odvjetništvo je pokrenulo optužnicu protiv vas zbog zanemarivanja i zlostavljanja djeteta. Nije tačno. Danas su mi to napisali. Nije tačno. Danas su mi oni to napisali. Pa ako su vam napisali, izvolite vi onda tražite. Stan mu više nije dodijeljen na korištenje, on je morao izaći iz toga stana, ali prema mojim saznanjima on taj stan i dalje koristi. Jer ima ključ ulaznih vrata, a prema mojim saznanjima brava nije promijenjena na vratima. On dođe u Bjelovar jednostavno i stanuje i dalje u tom stanu. Stan je grad Bjelovar vratio državnoj upravi za upravljanje imovinom i tako samo proslijedio problem s kojim se nikome ne da bakćati. Malo kasnije u razgovoru s Titom to smo ga opet upitali i za stan i za djecu. Narod jer... Da je vama grad Bjelovar plaćao stan. Slušajte, ako je to vi kažete da je istina, pozdravite tu osobu i recite da mu sve želi iskrene čestitke od Milana Bandića. A jeste li tjerali svoju djecu da prose? Nikada, moja djeca. Ja bi te sad mogla prilijepiti, znaš kako? Pa pitam, tako su rekli. Smeće jedno neodgojeno. Smeće, đubre. Pa prema mom saznanju on ima preko 120 evidentiranih kaznenih djela. Gdje god smo spomenuli njegovo ime, isplivala bi priča o nekom nedjelu. Predstavljao se kao inkasator HEP-a i naplaćivao struju. Oštetio je jednu specijalnu bolnicu za putnu naknadu za oko 30.000 kuna. Mogli bismo nabrajati u nedogled, pa smo stoga poslali upite na sva državna odvjetništva i sudove za koje smo saznali da bi mogli voditi postupke protiv njega pod oba imena. Ovo su njihovi odgovori. Optužnica Općinskog državnog odvjetništva u Zagrebu za kazneno djelo krađe, prijevare, krivotvorenja isprava nametljivog ponašanja, kazneno djelo računalne prijevare. 2 optužnice Općinskog državnog odvjetništva u Slavonskom Brodu za kaznena djela prijevare.
Općinsko državno odvjetništvo u Bjelovaru optužnice za trgovinu ljudima, kazneno djelo prijetnje, kazneno djelo zanemarivanja i zlostavljanja djeteta, kazneno djelo prijevare, kaznena prijava za prijevaru koja je u postupku provođenja izvida. Jednostavno krade i pečate. Tako da ima onaj originalni pečat nekakve institucije, dok ljudi koji rade tamo shvate da im nedostaje pečat, on je već napisao ne znam koliko papira ili dokumenata koji nose naravno nekakvu važnost. Hoćete vi biti ljubazni, jeste vi došli zbog krivotvorenih potpisa? Ja sam došla zbog vas. Zbog krivotvorenih potpisa i zbog kleveta. Nemam, nije tačno. Kao Tito Gubić. Dobro, okej. I onda vi toga Titu Gubića teretite, a mene ostavite na miru. Vi ste sad Ivana Zdravka Josipa Radoš. Ne. Gospođo, budite konkretni i ljubazni. Da ja nisam vas zvala za nečije ime i probleme. Ovo je presuda iz srpnja ove godine koja ga osuđuje na zatvorsku kaznu od godine dana i 8 mjeseci, a on je još uvijek na slobodi. Tito Gubić često mijenja adrese, a ima i 2 imena. U svijetu birokracije, odnosno papirologije, to je poprilična komplikacija, ali i sporovi koji se trenutačno vode protiv njega vuku se godinama. On koristi blagodati razne ispričavajući se na sudu, koliko je meni poznato, sa raznim ispričnicama, više manje su to za bolest, znači ispričnice, gdje se on doslovno ne pojavljuje ni na jednom ročištu, gotovo ni na jednom ročištu koje je protiv njega. Pa je tako na posljednjem ročištu koje je bilo zakazano za tužbu koju je Renata Gredelj, kćer pokojnog Alojzija Cesara, pokrenula protiv njega, dostavio ispričnicu kako je od 5. rujna pa sljedećih 45 dana na operaciji promjene spola u Beogradu. A mi smo ga snimili u Dubravi prošli tjedan. Ovaj je tjedan sam kod javnog bilježnika ovjerio molbu da ga snimimo u Zagrebu. Ali on istom mjerom tuži drugi? Dapače, istom mjerom tuži ljude i na ta ročišta on evidentno dolazi svaki put. Kad želi ostvariti svoja prava, on je uvijek prisutan i nikad nije bolestan. Ali kad se vodi postupak protiv gospodina, on nikad nije prisutan. Čovjek koji je više puta optužen za krivotvorenje isprava. Očito nije teško biti brži od pravosudnog sustava i tako otezati sporove. A ako se njega pita, sve što mu se stavlja na teret počinila je neka druga osoba. Ne on, odnosno ona. A ako se pita Županijski sud u Zagrebu, na slobodi je jer... Ivana Zdravka Josipa Radoš, Tito Gubić je dobio poziv za 11.10.2016. od suca izvršenja radi uručenja rješenja o upućivanju na služenje kazne zatvora od 20 mjeseci po presudi Općinskog suda u Bjelovaru. Dakle, on je sada na slobodi dok se ne okonča postupak izvršenja koji se provodi po zakonu o izvršavanju kazne zatvora. Prijeti se svima, svjedocima, papirima, dokumentima, ali od toga i pred našim kamerama se pokazalo kako ništa što on izgovori ne stoji. Upitali smo ga za posljednjeg čovjeka kojeg je imao u kući, a kojeg je na koncu policija vratila doma obitelji koja ga je tražila. Nije istina. Slušajte. Tako kažu svi. A koji to? Ne. Slušajte, to su prijatelji, halo. To susjedi, ne je briga. Susjedi je trebalo biti briga kad je djedu bilo najteže, gospođo. Vidite šta sam ja... Rekli su da je djedu bilo najteže otprilike 3 dana nakon što ste vi došli u kuću. Nije istina. Djed je sud išao. Ja sam otišla. Ja ću vam pozvati jednoga stanara koji je već 23 godine. Jer su tebe htjeli izbaciti stana Renata i kad je rekao djed ne, i ja kad sam rekla ne, je li tako bilo? Rekao si da je Renata te htjela, je zet njezin, da ti uzme ključeve su ti. Ne. Je li tako da je bilo, da je djed rekao ne, ti ostaješ, ti ne ideš nikud, ti si sad vlasnica koji ja. Je li tako bilo? Ne znam za to. Promijenio je ime, ali ne i spol, iako se hvalio po Bjelovaru kako mu je HZZO platio tu operaciju. A drugo, dobro, a koji vam spol piše u osobi? Nemojte me spajati na neke vrste što nije točno. Ja ću tužiti za povredu časti. Gospođo, ja sam žena, ja nisam muškarac. Dobro, koji vam spol piše u osobnoj iskaznici? Pa Ivana, žena. Da mogu vidjeti? Žena, a čujte, kad bi trebalo službeno, hoću pokazati. Uništio je nekoliko obitelji koje je sustavno maltretirao, obitelji koje su tražile spas i zaštitu sustava, međutim svima agonija još uvijek traje. Slušajte, ovako recite svojim novinarima da manje pričaju, više da radu ono što je istina. Ko je kriminal napravio u policiji, kakva su nam policija, kakav nam je sustav ministarstva pravosuđa, da ne bi bilo ovakvih preljekosti. Kakav je sustav? A evo, to se vidi da nije dobar i dovoljan i iskren, korektan prema ljudima.